Neka iskoriste svi koji se hoće ispovijedati danas prigodu, jer sutra će biti vjerojatno guže. Hvala. Iz godine u godinu ima sve više i više štovatelja, što smo mi svi svjedoci na ovome groblju bojni. A onda radi te silne pobožnosti i časti prema Petru Barbariću odlučili smo vicepostulator kauze za proglašenje blaženim Petra Barbarića, patra Vladimira Primanića i mene, dogovorili smo se da svake godine zovemo pokojega biskupa radi množine svijeta koji se ovdje sastaje da časti slugu Božjega Petra Barbarića. Jedne godine smo imali šibenskog biskupa monsignora Josipa Arnerića, lanjske godine smo imali istarskog biskupa, a evo večeras imamo uoči Petrova i našega nadbiskupa Vinka Puljića. Eto, preuzvišeni, ja vas srdačno pozdravljam i zahvaljujem se na ovom pozivu što ste došli da prisustvujete ovome slavlju i da predvodite ovu svetu misu. Nemoguće vam je sutra doći jer imate ređenje, redite naše bogoslove za nove svećenike, pa od srca zavapit ćemo i pod ovom svetom misom dragome Bogu i slugi Božim Petru Barbariću da to ređenje uspije i da dobijemo dobre i svete prave svećenike koje ćete vi sutra zarediti i položiti svoje biskupske ruke na njihove glave i tako i zarediti za svećenike da služe Bogu i narodu. Sutra imamo isto tako nadbiskupa umirovljenoga našega
Marka Jozinovića koji će imati svetu misu u 11 sati. Pozdravljam sve svećenike koji su došli da nam pomognu u ispovjedanju, u koncelebraciji, pa vas preuzvišeni molim da ovu svetu misu započnete. Živi i zdravi bili. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Mir vama. Draga braćo, svećenici, časne sestre, dragi hodočasnici, štovatelji sluge Božjega Petra Barbarića, zaželih vama ovdje na ovom groblju da mir prebiva s vama. Vjerujem da ste i vi kao i ja pod dojmom tjeskoba koja se nadvijaju nad našim narodom i nad narodima Jugoslavije, nad prolijevanjem krvi, nad nemilim događajima. I zato je s pravom potrebno moliti za mir. Da mir se spusti na naša srca, na naše savjesti, na naše obitelji i na sve narode, kako bi u miru živjeli. Eto, župnik i dekan je u početku rekao da sutra će biti ređenje. Zato bi vas pozvao da ujedinimo svoja srca, da nam Gospodin dadne po našim molitvama i zagovoru sluge Božjega Petra Barbarića, onih koji će nastaviti navještati mir. Svećenici su navjestitelji evanđelja, a evanđelje je radosna vijest. Zato izmolimo onih koji će navještati radosnu vijest, mir, slogu i ljubav Boga koji čovjeka voli i poziva čovjeka na ljubav. Također, mi smo svi donijeli osobne potrebe, pa neka Gospodin te naše molitve i naše potrebe primi iskrušena srca. Zato se na početku ove mise pokajmo, kako bi skrušenim srcem slavili ova misna otajstva i isprosili nam još jednog proglašenog sveca, sina našeg naroda, slugu Božjega Petra Barbarića. Molimo i za to. Pozivam još jedan put, pokajmo se, probudimo vjeru, da sa živom vjerom i skrušenim srcem slavimo ova misna otajstva. Moj grijeh, moj grijeh, moj veliki grijeh, zato molim blaženu Mariju vas za djevicu, sve anđele i svete i vas praćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Milovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Slava Bogu na visini.
Molimo se. Gospodine Bože naš, Ti si svojoj crkvi dao početke vjere oblaženim apostolima Petru i Pavlu. Daj da po njihovu zagovoru primimo snagu za vječno spasenje. Po gospodinu našemu Isusu Kristu, sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Boga, o sve vijeke vjekova. Amen. Čitanje dijela apostolskih. U one dane Petar i Ivan uzlazili su u hram na devetu molitvenu uru. Upravo donošahu nekog čovjeka hroma od majčine utrobe. Njega bi svaki dan postavljali kod hramskih vrata zvanih divna, da prosi milostinju od onih koji ulaze u hram. On ugleda Petra i Ivana upravo kad zakoračiše u hram, te zamoli milostinju. Petar ga zajedno s Ivanom prodorno pogleda i reče: Pogledaj u nas. Dok ih je molećivo motrio, očekujući od njih nešto dobiti, reče mu Petar: Srebra i zlata nema u mene, ali što imam, to ti dajem. U ime Isusa Krista Nazarećanina hodaj. I uhvativši ga za desnu ruku, pridiže ga. Umah mu omoćaše noge i gležnjevi, pa skoči, uspravi se, stane hodati, te uđe s njima u hram hodajući, poskakujući i hvaleći Boga. Sav ga narod vidje kako hoda i hvali Boga. Razabraše da je to on, onaj koji je na divnim vratima hrama prosio milostinju, i ostadoše zapanjeni i izvan sebe zbog onoga što se s njim dogodilo. Riječ je Gospodnja. Pavla apostola Galaćanima. Obznanjujem vam, braćo, evanđelje koje sam navješćivao nije od ljudi, niti ga ja od kakva čovjeka primih ili naučih, nego objavom Isusa Krista. Ta čuli ste za moje negdašnje ponašanje u židovstvu, preko svake sam mjere progonio Božju crkvu i pustošio, te sam u židovstvu prerevno odan otačkim predajama nadbašio mnoge vršnjake u svom narodu. Ali kad se onome koji me odvoji još od majčine utrobe i pozva svojom milošću, svidjelo otkriti mi svoga sina da ga navješćuje među poganima, odmah ne posavjetovak se s tijelom i krvlju i ne uziđo u Jeruzalem konima koji bijak u apostolima prije mene, nego odoh u Arabiju pa se opet vratih u Damask. Onda, nakon 3 godine, uziđo u Jeruzalem potražiti Kefu,
i ostadoh kod njega 15 dana. Od apostola ne vidjeh nikoga drugog osim Jakova, gospodinova brata. Što vam pišem, Bog mi je svjedok, ne lažem. Riječ je gospodnja. Bogu hvala. Gospodine, ti sve znadeš, tebi je poznato da te volim. Aleluja, aleluja, aleluja. Gospodin s vama. Evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. Kad se Isus ukazao svojim učenicima, nakon doručka upita Šimuna Petra: Šimune Ivanov, ljubiš li me više nego ovi? Odgovori mu: Da, Gospodine, ti znaš da te volim. Kaže mu: Pasi jagance moje. Upita ga po drugi put: Šimune Ivanov, ljubiš li me? Odgovori mu: Da, Gospodine, ti znaš da te volim. Kaže mu: Pasi ovce moje. Upita ga treći put: Šimune Ivanov, voliš li me? Ražalosti se Petar što ga upita treći put: Voliš li me? Pa mu odgovori: Gospodine, ti sve znaš, tebi je poznato da te volim. Kaže mu Isus: Pasi ovce moje. Zaista, zaista kažem ti, dok si bio mlađi, sam si se opasivao i hodio kamo si htio, ali kad ostariš, raširit ćeš ruke i drugi će te opasivati i voditi kamo nećeš. A to mu reče, nagovješujući kakvom će smrću proslaviti Boga. Rekavši to, doda: Idi za mnom. Riječ je gospodnja. Slava tebi, Hriste. Draga braćo i sestre, večeras u ovoj propovjedi bih htio puno toga kazati. Međutim, pokušat ću, makar bi to trebale biti tri propovjedi, tri poruke u ovom malom vremenu predviđeno za propovjed, izreći vama i zajedno s vama razmišljati. Prvu misao putit ću povodom blagdana koji slavimo, apostolskih prvaka svetog Petra i Pavla, povodom prvog pape svetog Petra. Drugu misao radi čega se ovdje narod okuplja na ovom groblju, a to je povodom sluge Božjeg Petra Barbarića. A treću misao
želim zajedno s vama razmišljati u ovom današnjem vremenu u kojem živimo. Vi ste malo prije čuli evanđelje koje govori ova tri pitanja Isusova koja postavlja Petru. To je događaj nakon Isusova uskrsnuća. Tri godine je Isus odgajao svetog Petra apostola zajedno sa ostalom 12-oricom, 11-oricom, njih 12 apostola. U svojoj školi ih je odgajao da bi ih osposobio kako bi oni nastavili njegovo djelo. Djelo navještanja, djelo posvećivanja, djelo vođenja naroda Božijeg. I unatoč tri godine što su učenici tako blisko Isusa doživljavali, tako srcem ga mogli slušati, ne samo ušima, nego i srcem izbliza čuti njegovu božansku riječ, osjetiti njegovo božansko srce, vidjeti ta božanska djela koja on činio, čuda, ipak nisu bili još sposobni da preuzmu to poslanje, jer jako ih je zbunio događaj Velikog petka kad su ugledali Isusa razapeta, krvava, izmučena. To ih je zbunilo. Sada poslije uskrsnuća Isus se pojavljuje svojim učenicima da ih utvrdi u vjeri. I jedno od tih ukazanja bilo je i ovo koje sveti Ivan apostol opisuje na Genezaretskom jezeru. Isus im je spremio doručak. Onda će upitati svetog Petra, njega je već obilježio, da će biti stijena i na toj stijeni sagradit ću crkvu svoju i vrata je paklena neće nadvladati. To je božanska riječ koja se tako živo obistinila kroz svu povijest. Tada je obećao Petru prvenstvo, ali u ovome pitanju on će ga i predati. Pita ga da bi postao sposoban preuzeti vodstvo crkve koju Krist svojom krvlju stekao, svojim uskrsnućem okupio, a duhom oživio. Petre, ljubiš li me? Što se sve u tom pitanju pojavilo u Petrovoj duši kad je Petra apostola Isusu pitao? Vjerujem, ono što bi i meni i tebi palo na pamet, a kako ću mu reći da ga ljubim kad ga koji puta i vrijeđam? I Petru je odmah palo na pamet onaj trenutak kad ga je zatajio u dvorištu, kad je bilo suđenje. Jedna obična sluškinja rekla mu: i ti si Isusov učenik. A on se brani: ne znam ja tog čovjeka. Sigurno mu je u tom trenutku kad mu je Isus postavio pitanje ljubiš li me, odmah mu došao pred oči kako ga je sramotno zatajio, kako je kukavica bio, kako se prepao. Ma nije ni čudno, kad su sile strašna stvar, zastrašuju ljude. I on se odmah sjetio toga, ma ne može zanijekati da ga ne ljubi, ipak ga voli. Ti znaš, gospodine, ti sve znaš, ne mogu ja te psati. Ti znaš da te volim. Ali onda mu predaje da vodi narod njegov, pasi ovce moje. A onda mu ponovo postavlja to pitanje. A on kao da mu je dirno u srce ponovo postavljajući pitanje. Opet odgovara: ti gospodine sve znaš. Kad je postavio treći put gospodin to pitanje Petru, ja vjerujem, iako evanđelje ne prikazuje da je tako bilo, ali vjerujem, eto, proničući kako Petar reagira, sigurno mu je tada i suza kanula, sjetio se i onako sažavno: ti sve znaš.
Da, gospodin sve zna, zna i to da je taj slabi Petar, taj krhki čovjek, ipak čovjek srca i on se opredijelio za Isusa. Unatoč svoje slabosti i to opredjeljenje ovdje svjedoči, ti znaš da te ljubim. I tom krhkom čovjeku Isus stavlja da vodi crkvu katoličku. Da vodi onu crkvu koju je on svojim životom stekao. Svojim uskrsnućem stekao. Predaje mu da on umjesto Isusa Krista, da on vodi tu crkvu. I upravo je to tajna. Tajna velikog Božjeg povjerenja. Da Bog želi s čovjekom surađivati. I da ljude uzima sebi za suradnike. Slabiće, krhke ljude. A ko to od nas nije? Svaki od nas je čovjek Božjeg povjerenja. Dok mi danas sjećamo se tog trenutka kad je Petar preuzeo da bude prvi papa, da vodi crkvu katoličku. I taj Petar živi i danas. U današnjem papi Ivanu Pavlu II. Koji i danas progovara iz iste one ljubavi, iz istog onog predjeljenja kojeg je i Petar učinio. I papa Ivan Pavao II. Diže svoj glas, glas mira, koji poziva i narode Jugoslaviji da prestanu sa krvoprolićem, da nastane mir. Petar je živ u današnjem papu. I današnji Petar Ivan Pavao II. U ime Isusa Krista i naučava, i posvećuje, i vodi crkvu. I tu je ona naša radost, da smo mi dionici te crkve koju Krist okuplja i po vidljivoj glavi. Ali ovdje je običaj na ovom groblju bojni da se spominje još jedan Petar. Osim Petra Pape, osim svetog Petra, koga je Krist ustanovio da bude prvi papa. Ovdje se sjeća ovaj narod Boži travničkog kraja. Jednog mladića, koji je to ni puni 23 godine nije imao. Mladića iz Hercegovine rodom, koji je ovdje, u ovoj školi, travničkoj gimnaziji, učio škole da postane svećenik. Taj mladić je rano umro, po ljudsku govoreći, ali sazrio je. Sazrio je i ispunio je volju Božju na zemlji. A to mu je bio i glavni zadatak života. Kad čovjek čita one spise, pa rekao bi se, pa ništa vanredno nije učinio. Živio jednostavno, živio obično, a tako značajno. Za njega je bilo da je najsigurniji put svetosti savjesno vršiti svoje dužnosti. I to je zaista i činio. Iz roditeljske kuće je ponio dvije značajne stvari. Prvo, onu djetinju pobožnost prema majci Božjoj. Zato je i iz djetinjstva u toj vjeri i ljubavi rastao, a na poseban način u sjemeništu, kada je Marijina kongregacija osnovana, on je sav radostan rasvjetao se u toj pobožnosti i onu krunicu koju je naučio prebirati, moliti. Tako je rado molio. Ali ne samo on, nego je htio da i njegovi drugovi s kojima je živio, da zavole to prebiranje od tajstva spasenja. Jednostavan život, a tako Bogu drag. I zato smo radosni što je list naše gore,
što je krv naše krvi. Tu nikao, tu sazrio i eto, i na ovom groblju je bio sahranjen. Rekao samo jednu značajku koju je ponio iz svoje obitelji, a drugu značajku, a to je pobožnost božanskom srcu. Ne samo što je on bio pobožan i štovao božansko srce, i to je euharistijsko božansko srce, nego je tu pobožnost rado širio. Samo jednu zgodu, za jednog ljeta, ne znam koliko je samo poslao u svoju obiteljsku kuću slika srca Isusova, da oni prošire u tom mjestu, kako bi svaka obitelj imala tu sliku. Računao je, ako ljudi budu gledali u to probodeno božansko srce, otkriće da su voljena bića, da Bog čovjeka voli. A čovjek kad otkrije da je voljeno biće, onda se u njemu budi jedna sigurnost, jedna jakost, jedno pouzdanje. I on je to imao. Nije ga prepala bolest u ranom djetinjstvu, a mi znademo da bolesti su uvijek harale. Pa i ovo vrijeme nosi te teške tegobe, različitih teških bolesti koje haraju, koje odnose živote. Reklo bi se, pa taj mladić kad je obolio, pašće u očaj, ode moja mladost tako rano. Međutim, na njegovim očima nije se gubilo to pouzdanje koje je stekao iz pobožnosti božanskom srcu. To pouzdanje u Boga. On je osjetio, Bog je sa mnom, Bog me vodi, i siguran put svetosti je vršenje svojih svagdanjih dužnosti. Eto, nažalost, ne možemo znati točno gdje mu je tijelo. Jer mržnja je uvijek harala. Iako su oci, Isusovci, prenijeli njegovo tijelo u sjemenišnu crkvu, nije moglo tamo ostati. Kada je nemili rat, ili bolje reći ono gibanje poslije rata, a znademo, svjedoci ste vi stariji, a mi mlađi od vas čušmo, kako je i za vrijeme rata i poslije rata harala nemila mržnja. Pogotovo ono što je kršćansko, što je katoličko. Oni koji su se prozivali oslobodioci, da su oslobodili narod, znali su oslobađati mnoge i od života. I nisu dali ni živima, ni mrtvima mira. Koliki su iz rata nestali, jer dva bez duše, treći bez glave. To su rane. Ali mi, katolici, ne želimo da te rane bude mržnje, nego praštanje. Iako smo ranjeni bolima, božansko nas srce poziva na praštanje. Pa iako naš dragi sin ovog roda i naroda, Petar Barbarić, nije imao mira u grobu, jer ko zna koji bezdušni oficir radi toga da se domogne njegovog sarkofaga gdje bi trebao sahraniti svoju ljubavnicu, tako je priča. Izgleda da je i ubio, pa je Petrovo tijelo ko zna gdje je sakrio, a lijes njegov je upotrijebio da bi svoju mrtvu ljubavnicu sahranio. To je priča, nemam dokaza za to. Ali tako su harali oni koji vlast imaju. Ni mrtvima nisu dali mira. Ali Petar nije nestao. Iako je njegovo tijelo, ko zna gdje je bačeno. Ima nagađanja mnogih. I mi ne želimo zazivati zlo na te ljude koji su nam tako nešto činili, oskvrnjivali naše svetinje. Bože, prosvijetli im pamet i oprosti im zločin. Ali Petar je živ. On vas ovdje godinama okuplja na ovo groblje i na taj prazni grob
On vas okuplja da vi osjetite, on je živ. Živ kod Boga. I radi toga što je ostavio tako jedan svijetli trag ispunjenja volje Božje. Što je tako malo živio, a tako sadržajno živio. Nas okuplja da njegovim zagovorom i mi porastemo u vjeri i mi u ovom vremenu ispunimo svoju životnu zadaću. Ono što je meni najsimpatičnije kod njega, čitajući njegov život, jeste ta ljubav prema svećeničkom zvanju. On je kao i sveti Petar apostol rekao u svom srcu, da Gospodine, ja te volim i opredjeljujem se za tebe. I koliko je sve pretrpio za to zvanje, ali ga je volio. A ono što se voli, zato se umire. Zato je sposoban čovjek ginuti. I on je upravo iz ljubavi prema tom zvanju dogorio kao svijeća na oltaru. Nije postigao da bude svećenik, ali je postigao to da izgori kao svijeća na oltaru. I spontano mi se budi u srcu želja, Petre, naš Petre, izmoli nam svećeničkih zvanja u ovom vremenu, da bude onih mladića koji će biti spremni reći Isusu, da Isuse, ja te volim, za tebe se opredjeljujem, želim slijediti tvoj put, želim poći navještati narodu evanđelje, navještati narodu mir, navještati put posvećenja, put u nebo, put u sreću. Vidimo da je to ono što nas sve interesira. Svi želimo biti sretni i to vječno sretni. Želimo otkriti taj put, a to je put Isusa Krista, to je put evanđelje, to je put vjernih sinova i kćeri u crkvi katoličkoj. I onu treću misao, mi živimo u ovom vremenu i okupljamo se oko svojih velikana i molimo, ali smo nemirni u srcu. Nemirni jer se nadvija crna mržnja ponovo. Nije nam bila dosta ona crna mržnja za vrijeme rata i poslije rata i za vrijeme bezbožstva, nego se nadvija ponovo crna mržnja gdje se zapravo ponovo čovjek ubija, gdje ponovo krv se lije, gdje se ponovo unište ljudska prava, gdje ponovo osjećamo nesigurni smo. Nesigurni smo jer se divljaštvo ponovo budi. I osjećamo potrebu da molimo naše svece, pomozite nam da sačuvamo pamet, da sačuvamo srce, da sačuvamo svoju svetu vjeru, da sačuvamo ljubav prema svome narodu, da se ne izgubimo u toj mržnji. Kako nas neće boliti da oni koji su pozvani da brane narod, oni ubijaju narod. Zar nas to ne boli da upravo oni koji su vikali da su oslobodili narod, danas se dižu na narod? Tko smije tako bezdušno ljude ubijati? Samo bezdušni ljudi. Nije čudo da se tako nešto pojavljuje. Nakon toliko godina bezbožstva, zlo će se normalno rađati. Potrebno je Boga vratiti među ljude, jer Bog uči ljubavi, evanđelje uči ljubavi. I potrebno je vratiti upravo Božji zakon među ljude. Potrebno je ponovo vratiti Božji zakon i u državu. Danas država štiti, a ne uništava. Ne da strahujemo što će biti sutra. Hoće li bombe početi ovdje padati? Zato ovog sina našeg roda i naroda molimo, isprosi nam mir, mir u ovim nemirnim vremenima, da možemo sa svima u miru živjeti, tuđe poštivati, svoje živjeti. Tako učimo, tako želimo i živjeti. I onaj ko se iskreno Boga moli, taj ne može zlo misliti. Onaj ko iskreno Boga štuje, taj ne može zlo činiti, jer će
Božiju prihvaćati i Božiju slijediti. Možda ćemo se zapitati, je li moguće i u ovim vremenima da ima svetaca? Svi smo mi pozvani na tu svetost. Ne u izvanredna djela, nego u ovim teškim vremenima da sačuvamo pamet, da sačuvamo savjest, da sačuvamo život po Božjim zapovjedima. To je put svetosti. Najbrži put svetosti jeste vršiti svoje dužnosti tako da ispunimo volju Božju. A ispuniti volju Božju, to znači postati svetac. Zato neka nam i ovaj sluga Božji Petar Barbarić, koji je tako štovao Mariju, štovao božansko srce, volio svoje zvanje, neka i nama vjernicima isprosi to da zaista molimo Mariju, Mariju zagovornicu, da volimo božansko srce i iz tog vrela pijemo to bogato obilje božanske ljubavi i da budemo nosioci mira u ova nemirna vremena i da učimo sviju da je veće praštati nego mrziti, da je veće ljubiti nego ubijati. I zato neka nam Bog udjeli mirna vremena, slogu među ljudima i radost u življenju svoga uvjerenja, života po vjeri. Amen. Sada obnovimo svoju vjeru. Vjeru koju smo baštinili od naših otaca, ali dobili smo je i zadatak da je prenesemo pokoljenjima. A zato neka ova ispovijest bude i naše opredjeljenje poput svetog Petra Apostola, da Gospodine ja te ljubim. Vjerujem u jednoga Boga. Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i jednoga Gospodina Isusa Krista, jedino rođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, istobitna s Otcem, po kojoj je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi, od Marije djevice i postao čovjekom, raspet također za nas pod Poncijom Pilatom, mučen i pokopan, i uskrsnuo treći dan po Svetom pismu i uzašao na nebo, sjedi desne Otcu i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve i njegovu kraljestvu neće biti kraja. I u Duha Svjetoga, Gospodina i život Tvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Otcem i Sinom kupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima i u jednu svijetu katoličku i apostolsku crkvu, ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, vijeka. Amen. Pomolimo se. Gospodine Isuse Kriste, ti si svoju crkvu sagradio na Petru stijeni, a raširio je po svetom Pavlu. Na blagdan tvojih apostola mi se uzdamo u njihov zagovor i upućujemo ti ove molitve. Po zagovoru svetih apostola Petra i Pavla, u svojoj crkvi sačuvaj neoskvrnjenu vjeru, čvrstu nadu i goruću ljubav, molimo te. Gospodine, usliši nas. Da prosvjetliš i ojačiš današnju stijenu crkve, našega papu Ivana Pavla, molimo te. Gospodine, usliši nas. Da privedeš istini one što lutaju, k jasnoći one što sumnjaju,
svjetlo evanđelja one što ne vjeruju, molimo te. Gospodine, usliši nas. Da nam povratiš jedinstvo crkve, te opet bude jedno stado i jedan pastir, molimo te. Gospodine, usliši nas. Da našem hrvatskom narodu i svim narodima u našoj zemlji dadeš mir i sigurnost, molimo te. Gospodine, usliši nas. Da svojom božanskom pomoću izbaviš svu našu braću koja su u nevoljama, molimo te. Gospodine, usliši nas. Da privedeš naše pokojnike u zajednicu svetih, molimo te. Gospodine, usliši nas. I svatko je od nas donio osobnu potrebu, pa u kratkoj šutnji uputimo tu potrebu svoga srca božanskom srcu. Sveti Oče, usliši naše molitve, daj da Tvoje kraljestvo raste i širi se i brojem vjernika i notarnjom svetošću, po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućem. Primio Gospodin žrtvu iz Tvoje ruku, na hvalu i slavu svojega imena, i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Gospodine, danas radosno slavimo svetkovinu svetih apostola Petra i Pavla, i na Tvoj oltar donosimo ove darove. To se manje uzdajemo u svoje zasluge, to usrdnije molimo da nas spasiš svojom dobrotom. Po Kristu Gospodinu naše. Amen. Gospodin s vama. Dostojno je pravedno, pravo i spasonosno, da vas daj svagdje, zahvaljujemo tebi. Gospodine sveti oče, svemogući vječni Bože,
Po Kristu našem gospodinu. Danas jednim blagdanom slavimo apostole Petra i Pavla. Petar je prvi u ispovjedanju vjere, a Pavao u tumačenju njenih dubina. Petar je od vjernih židova osnovao prvu crkvu, a Pavao objavio tvoje ime poganima i postao učitelj naroda. Tako su svaki na svoj način okupili jednu Kristovu crkvu, bratski osvojili mučenički vijenac i zajedničko štovanje vjernika tvoji. Zato te sa svima svetima i anđelima hvalimo, pjevajući bez prestanka. Sveci gospodine, izvore svake svetosti, tebe zato molimo, prosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, raslomi i date učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomin. Tajna vjere. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća tvoga sina, prinosimo ti gospodine kruh života i kalev spasenja i zahvaljujemo ti što si nas pozvao da stojimo pred tobom i tebi služimo. Smjerno te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jednu.
spomeni se, gospodine, crkve svoje širom svijeta. Usavršio u ljubavi zajedno s papom našim Ivanom Pavlom, ovdje prisutnim našim nadbiskupom Vinkom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u tvom smilovanju. Privedi ih svijetu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Hristu, tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Amen. Spasonosnim zapovjedima potaknuti, božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Oče naš, koji je Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakta i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak spasitelja našega Isusa Krista. Veliko je kraljestvo i slava i moć vijekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vas da s vama. I s duhom Tvojim. Pružite mir jedni drugima. Evo onoga koji oduzima grijehe svijeta,
blago onima koji su pozvani na gospu Jaganičevu. Gospodine, nisam dostojna da umireš potro moj, nego samo reci riječ odrađe duša moja. Thank you.
si nas rasvijetlio naukom sveti apostola Petra i Pavla. Molimo te po ovim tajstima, daj nam nove snage. Po Kristu gospodinu našemu. Amen. Dragi oče nadbiskupe, lijepoj pozdravnoj riječi na početku svete mise prečasnoga župnika i dekana, na kraju i ja izričem srdačnu zahvalu što ste došli ovamo predvoditi koncelebriranu svetu misu u okviru tradicionalnog godišnjeg slavlja sluge Božjeg Petra Barbarića na Boji. Vaš pristup Petru Barbariću obilježen je ne nekim hladnim vršenjem dužnosti, nego iskrenom pastirskom ljubavi. To se odmah vidi. Ljubav, siromaštvo i kašalj ne da se sakriti. A osim toga, činjenica da je večeras prvi puta vrbosanski nadbiskup predvodio svetu misu u okviru slavlja Petra Barbarića, značajan je podatak za razvoj štovanja ovoga Božjega sluge u našem hrvatskom narodu i drugim narodima koji ga također štuju. Prenosim srdačan pozdrav poimence ocu nadbiskupu, prečasnom župniku i dekanu, veličasnom kapelanu, svim prisutnim svećenicima, časnim sestrama i vama, dragi vjernici, od gospodina Jozefa Staškovijana iz Poljske, Poljaka, koji je dobar dio svoga života proveo u Bosni, zavolio Petra Barbarića i u svojoj domovini Poljskoj neumorno širi njegove štovanje. Okupio je oko sebe lijep broj mladih koji su jako zauzeti da Petar Barbarić dođe što prije na oltar. On je čak i preveo životopis Petra Barbarića na poljski jezik. I na kraju ja bih vas zamolio u znak dužne zahvalnosti da se prigodom ovogodišnjeg Petrovskog slavlja sjetite pokojnoga prečasnika, prečasnog župnika i dekana Milidraga Buljasa, koji je nedavno otišao u vječnu domovinu, a ovdje kao travnički župnik puno je učinio za procvat štovanja Petra Barbarića. I ova sveta misa u oči Petrova njegovo je djelo. Neka mu bude po zagovoru Petra Barbarića vječni pokoj na Isusovu srcu. Sutra su ovdje svete mise u 9 sati koju predvodi veličasni Božo Dobašić, profesor iz Sarajevske bogoslovije, a u 11 sati, kako je rekao prečasni župnik, monsignor Marko Jozinović, umirovljeni sarajevski nadbiskup. A i vama, dragi vjernici, hvala, jer vidim da je vaša ljubav i prema Petru Barbariću i prema svome nadbiskupu bila jača od ovog ne baš dobrog vremena na današnji dan. Hvaljen Isus i Marija. Sada pozdravimo Gospu onom pobožnošću koju je Petar Barbarić imao prema Majci Božjoj. Anđeo Gospodin navijestio Mariju. Ima je zaživa po Duhu Svetom. Bravo Mariju, milosti puna Gospodin s Tobom. Blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na časnu ženu. Evo službenice Gospodin. Bravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na časnu ženu. Riječ tijelo postava i prebivala među nama. Bravo Mario, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Moli za nas, sveta Bogorodice, da dostojni postanemo obećanja Hristovi. Pomolimo se. Milost svoju molimo te, Gospodine, u
Sinu i Duhu Svetom. Kako jaše na početku, tako i sada i vas za vijeke vjekova. Amen. Hvala Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako jaše na početku, tako i sada i vas za vijeke vjekova. Amen. Hvala Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako jaše na početku, tako i sada i vas za vijeke vjekova. Amen. Da se dostojiš svoj svet i crkvu ravnati i uzdržati. Molimo te, usliši nas. Za sve naše drage pokojne, za pokojne mili draga i za sve one mučenike naše, za čije grobove ne znamo gdje su, jer ih je mržnja prekrila. Oče naš koji jesi na nebesima, svet se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Hrvo naš svakdanji, daj nam danas, i otpusti nam na duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Bog Tvoj vječni darujem, Gospodin. Svjetlost vječna neka i svijetli. Počivali u miru. Amen. I na kraju zazivam Boži blagoslov na vas sve ovdje koji ste došli sa svojim potrebama, volima i tjeskobama, da vas zagovor naših dragih svetih pomogne i utješeni da pođemo u svoju svagdašnicu punim pouzdanja u Boga, vršeći svoje svagdanje dužnosti. Gospodin sa vama. I duhom tvojim. Vjeroispovješću svetoga Petra, svemogući Bog je učvrstio vašu vjeru i utemeljuje na tvrdoj vjeri crkve. On neka na vas izlije svoj blagoslov. Amen. Pavao vam je neumornim propovjedanjem postao učitelj vjere. Neka vas primjerom potiče da svoju braću pridobijete za Krista. Amen. Bio vam zagovornik Petar Ključar i Pavao Blagovjesnik, te sretno prispijete u nebesku domovinu koju osvojiše Petar križem, Pavao mače. Amen. I blagoslov Boga svemogućega, Otca i Sina i Duha Svetoga sišao na vas i ostao vas s vama. Amen. Idite u miru. Bogu hvala. Yeah.
ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Otca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. I s Duhom Tvojim. Braćo i sestre, sabrani na ovom groblju, slavimo svetkovinu svetih apostola Petra i Pavla. Dali svjedočanstvo na koje smo pozvani svi. Svjedočanstvo ljubavi prema Bogu, svjedočanstvo riječju i djelom, svjedočanstvo da se Bogu i život poklanja. Stojimo na ovom groblju, jer je na ovom groblju isto tako zasvjedočio svojim životom i svoju ljubav prema Bogu sluga Boži Petar Barbarić. Toga ovo mjesto možemo reći sveto mjesto. Sjećate se dobro kad je sluga Boži Mojsije primao od Boga na Sinaju zapovjedi, onda Gospod mu veli: zapiši ovo za svjedočanstvo svojemu narodu. Braćo i sestre, riječ Božja koju primamo, ona je za svjedočanstvo nam. Isus Krist je svjedok vjerni i mi smo pozvani da budemo vjerni Bogu. Mi smo pozvani na svetost našim narodnim rječnikom rečeno. Toga dionici svetoga u ovoj Euharistiji, ljubavi Božije, riječi Božije, žrtve Isusove u kojoj On nas posvetljuje, jer grijehe naše uzima i oprašta, izmiruje nas s Bogom jedne s drugima. Iskreno se, braće i sestre, pokajmo da bismo mogli doista i svojim životom dati svjedočanstvo poput apostola Petra i Pavla, sluge Božjeg Petra Barbara. Pokajmo se da nam molitve, naši zavjeti budu usvojeni. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješimo toliko mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Vlada Djevicu, sve anđele i svijete i vas, braćo, da se molite za me. Thank you.
i da u ljubavi prema Bogu jedni drugima služimo na slavu imena Božjega i na spasenje svojih duša. U tom izgrađivanju svoje osobe koja treba biti što sličnija, identičnija samom Sinu Božjemu Isusu Kristu, koga je Bog Otac poslao u ovaj svijet da nas upravo posveti, izmirujući nas sa samim sobom, praštajući nam naše grijehe i da nas učini doista onakvima kakvi nas je Bog zamislio na sliku Božju. To znači, rekli bismo jednostavno, svetima. I u tom posvećivanju u crkvi Božjoj neprestano nam crkva stavlja uzore kreposti, uzore koji prednjače u svetosti i kreposti uspinjanja na goru savršenosti, svetosti Hristu Gospodinu. U tom smislu, braćo i sestre, danas nam crkva stavlja prvake, apostole svetog Petra i Pavla. Oni su zasadili crkvu Božju i zasvjedočili ljubav prema Kristu koji je sebe dao za svoju crkvu. Ali u tom svjedočenju prvaka apostolskih stoji niz svetaca među kojima mi ovdje danas želimo posebno istaknuti slugu Božjeg Petra Barbarića koji nas je ovdje i okupio. Sluga Božji Petar Barbarić nas veže, braća i sestre, uz ovaj kraj, vezeše nas uz crkvu koju je upravo Krist zasadio u ovim krajima. Nažalost, mi slaveći 100-godišnjicu ovog sjemeništa upravo ove godine i bogoslovije naše vrbosanske, moramo još uvijek stojati ovdje, jer je povijest, bezbožnička povijest, možemo reći, učinila svoje i potisnula na ovo groblje, ali mi i ovdje stojimo upravo ponosni da smo Kristovi, da crkvi Božjoj pripadamo i da možemo svjedočiti svoju ljubav poput tolikih svetih, pa među njima i samog sluge Božjeg Petra Barbarića, sjemeništarca, mladića sa svojih 23 godine, koji je u ovoj sjemenišnoj crkvi uzrastao do tolike kršćanske kreposti da smo već pred tim činom da ga katolička crkva uzvisi na oltar kao sveca gospodnje. U tom sjemeništu Petar Barbarić je, moleći neprestano pred presvetim, iznad kojega je stajao uzor kršćanske mladosti na glavnom oltaru, svetac Sveti Alojzije. Nažalost, i taj oltar je demoliran i uništen, kao što je demolirana i sva sjemenišna crkva kojoj je prethodni ponovno renoviran. Braćo i sestre, u podnožju uzora kršćanske omladine Svetog Alojzija, Petar je zabilježen u njegovom životopisu kao sjemeništarac molio od tog sveca da ga on, koji je uzor mladeži kršćanske, primi za svog zaštitnika. Dakle, braćo i sestre, možemo odmah reći, imajući u vidu da je on doista uzor vjerničke pobožnosti, tri stvari stavio nama svojim životom danas na srce. Da se Bogu privinemo. I u ovim kriznim vremenima mislim da nam ne preostaje doista ništa drugo
doli da se Bogu napokon privinemo tako da od Boga iščekujemo ono što nam je potrebno i da se Bogu tako podvrgavamo da ne tražimo od Boga ni čudesa, da od Boga ne tražimo ni neke izvanredne intervencije, nego da nas Bog privodi svetom kršćanskom življenju, stavljajući nam i povlačeći nas naprijed upravo po svojim uzorima, u prvom redu samom Sinu Božjemu Isusu Kristu, kojemu se klanjamo kao svojemu spasitelju, i po uzorima svecima gospodnjim koji trebaju da nas povuku iz ove tame našega života. To je tami i krizi, ako hoćete da kažem, koja je vezana ne samo uz onu ekonomsku krizu koju proživljavamo, nego je vezana uz krizu vjere koju je upravo bezbožničko vrijeme potiskivalo iz društvenog života. Ta se kriza vjere očituje, braćo i sestre, kao trajna opasnost, opasnost bezbožstva. Da čovjek pomisli da je sam sebi dostatan, da je čovjek pomisli da može izgrađivati svoju budućnost bez Boga. A bez budućnost bez Boga, već smo to preživjeli, jasno vidimo da to nije budućnost. To je propast. To je budućnost mržnje. To je budućnost rušenja čovjekova identiteta i zbog toga budućnost, braćo i sestre, bez budućnosti. Bezbožstvo ne može izgraditi čovjeka kakvim ga je Bog u stvari zamislio. Stoga, da bismo u sebi izgradili prave vrijednosti, trebamo je izgrađivati s Bogom. To ko s Bogom gradi, on gradi na tvrstom temelju. Druga važna stvar što moramo i moramo učiti od ovog Božjeg ugodnika Petra Barbarića, to je da molimo za našu omladinu kojoj on danas sigurno stoji kao uzor mladić, uzor naše hrvatske katoličke omladine. On je molio, kako rekoh, svetog Alojzija da mu izmoli anđeosku čistoću. Braćo i sestre, danas je naša mladež, naša omladina upravo ugrožena provalom različitih ideologija, provalom hedonizma, dakle uživanja, provalom seksa, provalom, braćo i sestre, bezvjerja, jednog indiferentizma, provalom droge i alkohola. Braćo i sestre, toj omladini danas treba vratiti Boga. Toj omladini danas treba vratiti ideale. A upravo u preposnom mladenačkom življenju, u savršenoj čistoći, tek će se tada mladi osjetiti da su doista puni radosti, puni optimizma koji će zračiti iz onog što mu Bog nudi, zračiti iz opredjeljenosti što je evanđelje navješćuje kao radost koja treba da bude ideal svake omladine. A omladini u prvom redu treba čisto srce. Iz srca, braća i sestre, izviru zle misli, izrazu požude, i zato treba to srce obnoviti. Treba mu vratiti mladenačke ideale da bi doista mogli sretniju i ljepšu budućnost svoju izgrađivati. Petar Barbarić je zapisano u njegovom životopisu bio katolik dušom i tijelom. Bio je onaj koji je svojom pobožnošću i svojom
ljubavlju prema svojem narodu danas isto vrijedi istaknuti, kada se toj našoj omladini upravo vraća ideal da se Boga najbolje slavi u svojem narodu, u svojoj kulturi, u svojem jeziku. Kardinal Stepinac je upravo isto upozoravao u kriznim vremenima našu omladinu da se katolik mora i srcem i dušom boriti za ideale Božije i slaviti Boga u svom narodu, u svojim običajima i svojim jezikom. Na to je isto tako pozvao već naše Hrvate, gastarbajtere u Njemačkoj, u posjeti Njemačkoj, nedavno papa Ivan Pavao II. Treba dakle voliti svoju kulturu, poštivati svoju vjeru i u svojoj vjeri i u vjerskim nazorima izgrađivati svoju mladost i svoju budućnost. Jednom zgodom želim ovdje istaknuti da je Petar Barbarić upravo pokazao da je veliki mladić koji zrači ljubavlju prema svom narodu, dakle veliki patriota, kada je jednom zgodom u Mostaru, kada je jedna grupa sjemeništaraca vraćajući se iz sjemeništa na ferija dočekana u Mostaru, pa pozdravljena od nekih prijatelja, starijih ljudi kao mlade koji su se oduševili za Boga, onda je Petar ustao između svoje grupe i govorio ovako: istina, bez rada i truda nema spasa. Ali je istina i to da bez vjere nema napretka, nema sreće, nema blagostanja. Palača bez temelja srušit će se. Narod bez vjere propašće. Bez vjere prave, katoličke vjere, ne ima, veli Petar, trajna opstanka i nama Hrvatima. Budimo narod, to se Bogu klanja. Privinimo se uz grudi Svete Crkve, istaknuo je tada Petar Barbarić. Braćo i sestre, zar nam treba ljepša i vrijednija opomena danas ovdje na ovom groblju, kada i njegov zagovor molimo da nam izmoli i mira i rada i napretka i sreće i blagostanja u ovim kriznim vremenima? Zar doista nećemo od Petra učiti da narod bez vjere doista propašće? Mogli bismo, braćo i sestre, redati tolike narode koji su izgrađivali svoj prosperitet, napredak bez Boga, ali doista se propada. U Bibliji je tako zapisano da je narod kanaanski izgrađivao svoju budućnost na poganstvu i zato je propao, ne postoji više. I mnogi narodi, zabilježeno je u povijesti, stari narodi, ako hoćete pođimo i u našem narodu, stare velike obitelji, plemičke neke obitelji, koje nisu gradile svoju budućnost na Bogu, na vjeri, propale su, ne postoje danas. Stoga danas ova riječ Petra Barbarića, narod bez vjere propašće, narod bez trajnog štovanja Boga, ukoliko se ne privine Bogu i svojoj crkvi, doista se moramo pitati kome se u stvari privinjava i od koga iščekuje utjehu i od koga očekuje riječ radosti i napretka. Danas vas pozivam, braćo i sestre, upravo na temelju ovih riječi, da se svojoj crkvi privinemo i da u toj crkvi koja nas poziva
da izgrađujemo svoj život na evanđelju. A ono nas poziva na svetost. Ono nas poziva da slijedimo uzore velike. A sveci su ostali trajna vrijednost ne samo u našem narodu, nego općenito u čovječanstvu. Oni povlače narod naprijed. Oni izvlače narod iz tmine grijeha, iz tame, lutanja, u radost, u sretniju i ljepšu budućnost. Stoga i mi danas, kada vjerujemo u moć Božju, vjerujemo u pomoć Božju, vjerujemo da smo zajednica crkve koja putuje ovim svijetom upravo blagom vjere i navješćuje da narodu doista koji gradi na Bogu svoju budućnost i koji štuje svoje svece, doista prethodi jedna obnova u vjeri, a iz vjere naravno i obnova u kulturi, obnova u svakom drugom pogledu, društvenom, socijalnom, vjerskom. Crkva nas danas, dakle, na ovu svetkovinu Petra i Pavla, nepogrešivo uči kao što je učila kroz cijelu povijest, da se Gospodinu doista mili narod koji štuje svoje svece. I narod koji doista ima svetaca, ima i budućnost. Stoga nas crkva danas poziva da štujući svete ugodnike Božije, pa i našeg slugu Petra Barbarića, da se pod okriljem i zaštitom Božijom doista Bogu privinemo, da Boga štujemo, da moleći Božju pomoć u ljubavi mirimo se jedni s drugima, kako bi u ovom našem vremenu kad nam najviše mira treba bili u stanju da se obnavljamo ljubavlju, pomirenjem, radošću koja izvire iz izvora našeg spasenja Krista, koji uzima grijeh ovog svijeta i vraća kao dar Božje ljubavi posvećenje, obnovu, radost vječnog spasenja koje Krist garantira svima koji se doista Bogu okreću, koji vjeruju u njegovu spasiteljsku žrtvu, koji vjeruju u zagovor svetih koji sigurno i danas stoje i mole za sve koji im se obraćaju. Thank you.
svetom Josipu, zaštitniku crkve. Sve molitve, dijela i trpljenja ovoga dana. Pozujem za svetu crkvu, svetoga oca i za sve potrebe koje su preporučene članovima apostolata molitve Amen. Ovo dnevno prikazanje nalazi se na ovim sličicama apostolata molitve za ovu godinu. To je crkveni pokret koji posebno širi ovo eukaristijsko dnevno prikazanje. Na prvoj strani je prikazan kardinal Stepinac u molitvi, a na sličici je ovo spomenuto dnevno prikazanje, kao i njegova lijepa molitva Blaženoj Gospi za naš narod. Tu sličicu za sebe i za druge možete nabaviti također. Petra Barbarića. Iako po lošem vremenu sastali smo se ovdje u velikom broju, po običaju iz prijašnjih godina. Lijepo je vidjeti ovo mnoštvo ovdje, pa vas sve srdačno pozdravljam. Posebno pozdravljam preuzvišenoga monsignora Marka Josinovića, umirovljenoga našega nadbiskupa, koji nam je došao da ovu svetu misu i propovijed održi ovdje na ovome groblju, da se proslavi Petar Barbarić. Preuzvišeni, ja vas pozdravljam i zdravljam vam dobrodošlicu, dobro nam došli i zahvaljujem se na ovome odazivu. Pozdravljam i sve prisutne svećenike koji su došli da ispovijedaju i da podijele sveti sakramente pomirenja. A molim sada preuzvišeni da preuzmite svoju. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Mir vama. I duhom tvojim. Draga braćo i sestre, uza sve nemire o kojima se čuje u političkim krugovima, mi u duši nosimo mir. Nosimo ga jer nam ga je dao naš Spasitelj i Bog, da se ne bojimo ničega jer znamo da je Bog iznad svega, znamo da On misli na nas, da nas voli i da nam osigurava uza sve naše teškoće, patnje i slabosti, da mognemo doći k njemu i živjeti kao što On živi. U tome je izvor naše snage, kao što je izvor i kod sviju svetaca Božjih. I današnji apostola Petra i Pavla, pa i našega Petra Barbarića, imenjaka Petrova. Bog daje snagu, On drži svoju crkvu i svoj narod, premda mi to nismo zaslužili, nego je to dar njegove dobrote. Zato ćemo i sada na početku ovoga misnoga slavlja priznati pred Bogom svoje slabosti, mane i grijehe, da nas Božja milost očisti, te mognemo što dostojnije proslaviti ova sveta misna otajstva i očekivati uslišenje naših molitava i zavijeta za naše duhovno i vremenito dobro. Priznajmo dakle svoje grijehe.
ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagrešio vrlo mnogo, mišlju, rečju, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh, zato molim blaženu Mariju, Mata Djevicu, sve anđele i svete, i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Neke od crkve. Maćem Bogu bi Jakova, brata Ivanova, kad vidje da je to drago Židovima, uhvati Petra, bijaho upravo dani beskvasnih kruhova.
uhiti ga, baci u tamnicu i dade da ga čuvaju četvoro straže vojničke, nakan izvesti ga nakon paske pred narod. Petra, dakle, čuvak u tamnici, a crkva se svesrdno moljaše Bogu za njega. One noći, kad ga je Herod kanio privesti, spavaše Peter između dva vojnika okovan dvojim verigama, a stražari pred vratima čuvaku stražu. Kad eto, pojavi se anđel gospodnji, te svjetlost obasja ćeliju. Čitanje svetog evanđelja po Mateju. Slava tebi, gospodine. U ono vrijeme dođe Isus u krajeve Cezare Filipove i upita učenike, što govore ljudi, tko je sin čovječi? Oni rekoše, jedni da je Ivan Krstitelj, drugi da je Ilija, drugi opet da je Jeremija, ili koji od proroka. Kaže im, a vi, što vi kažete, tko sam ja? Šimun Petar prihvati i reče, ti si Krist pomazanik, sin Boga živoga. Na to će mu Isus, blago tebi Šimune sine Jonin, jer ti to ne objavi put i krv, nego Otac moj koji je na nebesima. A ja tebi kažem, ti si Petar, stijena, i na toj stijeni sagradit ću crku svoju. Vrata paklena neće je nadvladati. Tebi ću dati ključeve kraljevstva nebeskoga, pa što god svežeš na zemlji, bit će svezano na nebesima. A što god odriješiš na zemlji, biće odriješeno na nebesima. Riječ je gospodnja. Slava tebi, Hriste. Draga braćo i sestre, mi danas s cijelom crkvom Isusovom slavimo spomen velikih apostola Petra, kojemu je Isus nadio ime Petar, stijena, i rekao da će na toj stijeni sagraditi svoju crkvu koja ni paklena vrata neće nadvladati. I mi smo danas svjedoci kako su ove Isusove riječi uvijek istinite, kako stvarno njegova crkva osnovana na Petru apostolu stoji i stajaće uza sve napadaje, progonstva i neprijateljstva koje pokreću pojedini Herodi, kao što je onaj židovski kralj kad je Petra bacio u tamnicu i mislio ga ubiti. Ali Bog mrsi ljudske račune koji se njemu ne sviđaju. Tako je i Herodov račun pomršen, Petar je čudom izbavljen. Anđeo dolazi, skida okove, izvodi ga iz tamnice i Petar vidi da je Bog učinio čudo jer je crkva molila za njega. A kad je došlo vrijeme da Petar pođe s ovoga svijeta dragom Bogu, Bog nije činio čudesa. Kad su ga u Rimu osudili da ga razapnu na križ i pitali koja mu je zadnja želja, predaja kaže da je Petar rekao, nisam dostojan da umrem uspravno kao moj spasitelj. Okrenite me na glavce. Koji bi čovjek želio još više povećati svoje muke? Kakva je to snaga u njemu da se ne boji, nego kaže da mu je želja da ga još okrenu na glavce, da bude tako razapet. Potom mi vidimo što znači Božja milost u ljudskom srcu,
u ljudskoj duši, koja prihvaća tu milost i koja se predaje svome Bogu potpuno. To nadilazi sve ljudske snage i sve ljudske moći. I Petar tako i umire razapet, okrenut na glavce u Rimu po vlastitoj želji. Tako je on posvjedočio svojim životom svu istinitost Isusove nauke i pokazao kako Bog daje snagu slabome ljudskom srcu, slabome čovjeku. I Petar je bio slab. Mi znamo, kad su Isusa uhvatili, kako je Petar potegao mač da Isusa brani i htio odsjeći glavu onome slugi, ali je odsjekao samo desno ugo. Potom je kažu da je Petar bio lijevoruk, jer da je desnom rukom udarao, odsjekao bi mu lijevo, a ne bi desno ugo. Ali to nije važno. Važno je da on bio pripravan poginuti za Isusa Spasitelja. A kad mu je Isus rekao, vrati mač u korice, Petar sluša. Iako se bio razžestio, iako je bio prihvatio mač da gine za Spasitelja, da ga brani, on vraća mač u korice. I to je Petra, kako bi mi rekli, ošamutilo. Zato on te noći kad je vidio da je Isus uhvaćen, kad su njega sluge napale, pa i ti si s njime. On govori, ne znam ja toga čovjeka. Čovjek kao i mi, u nevolji, nesnalažljiv pa i plašljiv. Ali kad je primio Duha Svetoga, onda više nema straha, on svoj život rado i lako polaže za vjeru koju mu je donio Isus Spasitelj. Sveti Pavao, možda je poznatiji po svojim spisima od svetoga Petra. Cijeli svijet ondašnji on je obašao propovijedajući i potvrđujući istinitost Isusove nauke. I svojim pismima i poslanicama on učvršćuje vjernike gdje god je bio. Često napadan, pa i šiban, ali nije klonuo. I njega je rimska vlast osudila kao i Petra na smrt, ali jer je bio rimski građanin, nisu ga razapeli na križ, jer rimski građanin je morao imati neku čast, pa je osuđeno da mu se odsječe glava. Ali isto tako polaže i on svoj život za istu vjeru, za nauku Isusa Spasitelja našega, koji je svojom mukom i smrću na križu nama zaslužio oproštenje grijeha i spasenje u istoj toj vjeri. I Pavao polaže svoj život i crkva slavi kao dva glavna stupa svoje vjere Petra i Pavla na današnji dan po cijelome svijetu. A mi ovdje na bojni, spominjemo se još jednoga Petra, koji nije ni razapet, ni ubijen mačem, ali koji je svoj život posvetio Bogu. Pošao je da bude Isusov svećenik, da propovijeda onu istu nauku koju su Petar i Pavao propovijedali i posvjedočili svojim životom. I on je u toj vjeri rastao i napredovao, da je već kao mladić, đak u našem travničkom sjemeništu, postao na glasu kao svet čovjek, svet mladić. Svetost nije u nekim čudesnim stvarima. Svetost je u vršenju volje Božje. Zato su svete i sve naše majke, koje od Boga primaju djecu i odgajaju i kako Bog zapovijeda, svete su po svojim običnim poslovima, što iz dana u dan metu, kuvaju, pospremaju, peru, služe svojoj čeljadi, one time vrše volju Božju i one se posvećuju. Svet je svaki otac i svaki čovjek koji svojim poštenim radom izvršava svoju dužnost da se brine za svoju obitelj, da imadnu što im je potrebno u ovome životu i da mognu znati da će iza ovoga života doći onaj glavni život. Život kojemu nema svršetka,
život u kojem nema boli, plača ni suza, nego gdje se živi kao što živi sam Bog. To je ono što daje snagu slabim ljudima. Ova Božja milost, vršenje volje Božje, da budemo sveti svako na svome mjestu, na onome poslu na kojem ga Bog postavio. I tako, draga braćo i sestre, mi na današnji dan treba da se učvrstimo u ovoj svojoj vjeri. Vidimo, svjedoci smo kako Isusove crkve ne mogu nadvladati ni paklena vrata. Vidimo kako nestaje onoga sistema koji je mislio iskorijeniti svaku vjeru, pa makar i silom, a nestaje i bez ikakve sile. Tako Bog pokazuje da je On gospodar svijeta i na ovoj zemlji. Nije nama to glavno. Nama je važnije da mi vidimo kako Bog drži svoju crkvu, kako vjera apostola Petra i Pavla i Petra Barbarića i toliko drugih Pera i Petara i ne znam kako se mi zvali, ista je vjera u Isusa Krista, u spasenje koje nam je On donio i u njegovu želju da živimo prema Božjim zapovjedima, da živimo u istinu kao kršćani, međusobno braća i sestre, a svi zajedno podložni dragome Bogu. To je život, to je smjer koji ostaje i vrijedi uvijek i zauvijek, kojega ni smrt ne može izbrisati, kojega ne može nestati i kojemu nas Bog obnavlja kroz već toliko stotina godina. Pa je pravo da i kod ove svete mi se molimo po zagovoru svih onih ljudi koji su živjeli na zemlji kao i mi, u istim, nekad u većim teškoćama i neprilikama, a ustrajali su u vjernosti Bogu i svojoj vjeri i položili život kao Petar i Pavao, ili ga cijeli tog usmjeravali prema Bogu i njegovoj službi kao naš Petar Barbarić i kao toliko nas ovdje prisutni i naših kod kuća koji nisu ovdje danas, ali su u istoj vjeri s nama. Pa ćemo moliti i kod ove svete mise, molit ćemo da Bog i u našim srcima i dušama utvrđuje ovu vjeru koja je davala snagu Petru i Pavlu i Petru Barbariću i svakome vjernom kršćaninu. Neka i nama u naša srca Bog svojom milošću ulije tu čvrstoću i tu stalnost, da budemo i mi svjedoci kao što su toliki naši pradjedovi bili u prošlim teškim vremenima, kao što smo ih i mi proživljavali, ali Bog je držao u našim srcima vjeru i po njoj da smo mogli izdržati i da se ne bojimo. Prije 30 godina rekao mi je jedan vjerni u Morančanima kod Tuzle, kad sam tamo bio župnik velečasni, mi smo nadurali tursko vrijeme, nadurat ćemo mi i ovo. U njemu je bila ta vjera koje nije moglo ništa slomiti, ni propaganda, ni drugi pritisci, ni nasilja. Tako Bog svojom milošću u ljudska slaba srca ulijeva svoju snagu, ulijeva da možemo biti svjedoci kako je njegova crkva jača nego sve paklene sile. Bez vojske, bez oružja, bez nasilja, ali svojim junaštvom i svojom strpljivošću. Pa neka, dragi Bog, po zagovoru svetog Petra i Pavla i našega Petra Barbarića i svih Božjih ljudi, dadne i nama, da u toj vjeri budemo čvrsti, da budemo ono što znači ime Petar, stijena, pećina što se ne lomi, što se ne koleba, da budemo čvrsti uza sve životne teškoće, jer one nisu zato da nas slome i sataru, nego da nas ojunače i da budu prilika da izvršimo i neku pokoru i za svoje grijehe i za grijehe drugih ljudi i naše braće, da nam Bog bude milostiv pa da i nas primi tamo gdje je sveti Petar i Pavao
i kako mislimo i naš Petar Barbarić i tolike naše majke i očevi, braća i sestre koji su živjeli na ovom istom svijetu kao i mi i pokazali se Bogu vjernima. Neka po njihovu zagovoru Bog darne svoju milost, pomoć, blagoslov svima vama. Neka primi vaše zavjete, vaše molitve da ustrajete dok se na koncu svi ne okupimo od dragoga Boga u njegovu vječnom blaženstvu. Amen. Hvaljen Isus i Marija. Vjerujemo jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinoga rođenoga Sina Božjega, rođenoga od Oca prije svega Boga, Boga Boga, svjetlog svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, čisto i vidna s Otcem, Isuse Kriste, ti si svoju crkvu sagradio na Petru stijeni, raširio je po svetome Pavlu. Na blagdanovi tvojih apostola mi se uzdamo u njihov zagovor i upućujemo ti ove molitve. Da po zagovoru svetih apostola u svojoj crkvi sačuvaš neoskvrnjenu vjeru, čvrstu nadu i goruću ljubav, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za naše nadbiskupe Vinka i Marka, za sve naše biskupe, svećenike, redovnike i redovnice, bogoslove i sjemeništarce, da poput svetoga Petra i Pavla i sluge Božjeg Petra Barbarića ustraju u svom svetom zvanju, molimo te. Gospodine, usliši nas. Da privedeš istini one što lutaju, k jasnoći one što sumnjaju, k svjetlu evanđelja one što ne vjeruju, molimo te. Gospodine, usliši nas. Da po zagovoru svetoga Petra i Pavla i sluge Božjeg Petra Barbarića i mi budemo neustrašivi svjedoci tvoje vjere, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sve one koji trpe progonstvo i nasilje, da im tvoj sveti duh bude izvor utjehe i snage, molimo te. Gospodine, usliši nas. Da našem hrvatskom narodu, po zagovoru njegova službenog zaštitnika svetoga Josipa, udjeliš potpuni mir i sigurnost i blagoslov, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za bratski slovenski narod u ovim teškim trenucima njegove povijesti, molimo te. Gospodine, usliši nas. Da se po našim obiteljima svaki dan ostvaruje dnevna zajednička obiteljska molitva kao trajni izvor božanske snage i jakosti, molimo te. Gospodine, usliši nas. Da primjer Petra Barbarića probodi u našemu narodu nova duhovna zvanja, molimo te. Gospodine, usliši nas. Zašto skorije proglašenje blaženim sluge Božjeg Petra Barbarića
i drugih naših kandidata oltara, molimo te, Gospodine, usliši nas, da onom istom ljubavlju kojom ljubimo svoj hrvatski narod, obuhvaćamo i sve narode svijeta, molimo te, Gospodine, usliši nas, za sve naše pokojne, posebice za one koji počivaju na ovom groblju, molimo te, Gospodine, usliši nas. Sveti Oče, usliši naše molitve i daj da Tvoje kraljevstvo raste i da se širi i brojem vjernika i unutarnjom svetošću po Kristu Gospodinu našem. Amen. Sestre, da ova moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu svemogućemu. Prijmi, Gospodine, žrtvu iz Tvojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Petrov Novčić. U istinu, svet si, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, prosom Duha Svoga, posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Dragovoljno predao nam muku, on uze kruh, zahvali i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas
i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomin. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, naviješamo, tvoju smrt se stavimo, tvoju stavnu dodati štećemo. Slaveći dašle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kareš spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Hristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve sve širom svijeta usavrši u ljubavi zajedno s papom našim Ivanom Pavlom, nadbiskupom našim Vinkom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju. Privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo, smiluj se svima nama da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Hristu, Tvome Sinu. O Kristu Isus Hristu milu Kristu, Tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vijekova. Amen. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, kao djeca Božja ovdje okupljeni, usuđujemo se govoriti. Ose molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Hriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruje mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vijekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. Dajmo znak mira jednim drugima. Jakače Boži, Tvoje
Evo jaganjca Božijeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jaganjčevu. Gospodine, nisam dostojna da uvideš pod krov moj. Nego samo reći riječi otrače duša moja. Thank you.
kapelicu i doveći na tenis. Okrijepio si nas, Gospodine, svetim otajstvom, daj svojoj crkvi da bude postojana u lomljenju kruha i nauci apostola, te tvojom ljubavlju postanemo jedno srce i jedna duša. Po Kristu Gospodinu našemu. Nadbiskupe Marko, u uvodnom pozdravu i zahvali prečasnog župnika Vinka, na kraju i ja izričem svoju srdačnu zahvalu što ste došli ovamo na Bojnu da predvodeći koncelebriranu svetu misu uzveličate tradicionalno godišnje slavlje sluge Božjeg Petra Barbarića. Hvala vam na sadržanju propovjedi koja nas je usmjerila na put savjesnog vršenja dnevne dužnosti poput sluge Petra Barbarića i na neustrašivo ispovjedanje vjere poput svetoga Petra Apostola i svetoga Pavla Apostola. Sigurno da je i vaša prisutnost ovdje razlogom što se na ovome groblju našlo ovoliko mnoštvo, kako je sinoć posve točno prognozirao i prečasni travnički župnik. Na kraju, ja se vama, dragi vjernici, zahvaljujem što ste došli da osvježite svoju vjeru u dragoga Boga po primjeru svetoga Petra i Pavla i sluge Božje Petra Barbarića. Na kraju bih zamolio one koji ulaze u kapelicu da ne zaborave da se u kapelici nalaze presveti sakramenat i da prema toj činjenici usmjere svoje vjerničko vladanje. A sad će vam otac nadbiskup podijeliti svečani petrovski blagoslov. Gospodin s vama. Vjeroispovješću svetoga Petra svemogući je Bog učvrstio vašu vjeru i utemeljio je na tvrdoj vjeri crkve. Nek vas on izlije svoj blagoslov. Amen. Pavao vam je neumornim propovjedanjem postao učitelj vjere. Nek vas primjerom potiče da svoju braću pridobivate za Krista. Amen. Bio vam zagovornik Petar Ključar i Pavao Blagovjesnik, te sretno prispijete u nebesku domovinu koju osvojiše Petar mačem, križem, a Pavao mačem. Zagovoru sveti apostola Petra i Pavla vas i sve vaše blagoslovio svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Pođite u miru. Bogu hvala. Pozdravite i sve svoje kod kuća. Pane Isus i Marija. Anđeo Gospodin navijestio Mariji. Evo Mario, milosti puna Gospodin s tobom blagoslovljena, ti među ženama blagoslovljen plod utrobe tvoj Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je časom naša. Evo službenice Gospodnje. Mario, milosti puna, Gospodin s tobom blagoslovljena, ti među ženama je blagoslovljen plod utrobe tvoj Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je časom smrti naše. Amen. I riječ je tijelom postala i prebivala među nama. Drago Mario, milosti puna, Gospodin s tobom blagoslovljena, ti među ženama je blagoslovljen plod utrobe tvoj Isus. Moli za nas, sveta Bogorodice, da dostojni postanemo žena Isusa. Po
molimo se. Milost svoju molimo te, Gospodine, uli u duše naše, da mi koji smo po anđelu na vještenju, spoznali za okrivljenje Hrista Sina Tvoga, po muci njegovoj i križu slavi uskrsnuća, privedemo njegovu istinu Hristu, Gospodinu našemu. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Ako pjaše na početku, tako i sada i vada i vijekova. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Ako pjaše na početku, tako i sada i vada i vijekova. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Ako pjaše na početku, tako i sada i vada i vijekova. Amen. Da se dostojiš svoj svetu crku ravnati i uzdržati. Molimo te, Pokojne oče naš koji jesi na nebesima, svet sme tvoje dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu tako i na zemlji. Hleb nas svakdanji daj nam danas i otpusti nam naše krivice kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u pakost nego izvodi nas od zla. Drago Mario, milosti puna, Gospodin sa tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj Isus. Sveta Mario, Majko Božja, molim za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Pokoj vječni darujem, Gospodine. Svjetlo čudesna neka i svjetli. Počivali u miru. Amen. U srpnju, kolovozu i rujnu mjesecu ovdje će biti sveta misa svakoga četvrtka u 11 sati, osim idućega četvrtka koji je prvi u mjesecu srpnju, tada imamo krizmu u Travniku 11 sati, pa ovdje u četvrtak neće biti svete mise, nego i u drugi četvrtak, dakle produžava se u srpnju, kolovozu i rujnu. A završavamo prvi četvrtkom u mjesecu listopadu. Preuzvišeni i s moje strane najveća zahvalnost što ste nam došli u ovu svetu misu obožavu živu. Odazvao sam se na župnikov poziv i drago mi je da sam s vama mogao slaviti dragog Boga na današnji blagdan. I zahvaljujem Bogu za sve njegove darove, pa i za ovo reći ćemo ugodno vrijeme. Nakisla je zemlja je bila već zasušena, a nama nije smetalo kako i sami vidite. Hvala Isusu Mariju. Oh.
predmete, krunice, slike.